Djeca sa poteškoćama u razvoju, kao i njihovi roditelji, veoma često se susreću sa problemima kada je u pitanju ostvarivanje njihovih prava, zagarantovanih na papiru, ali nedostupnih u praksi. Vođeni time, članovi Udruženja roditelja i djece sa posebnim potrebama Vedri osmijeh organizovali su okrugli sto na temu prepreke na putu do sistemskih promjena u zdravstvu. Predsjednica navedenog udruženja Danijela Kegelj ističe da je problem u sistemu te da postoje mnoge prepreke. Najizrazitije je to da kada vi u pojedinačnoj zdravstvenoj instituciji riješite neki problem, u načelu on je kratkotrajno riješen jer nije u sustavu. I kad vam ima volju jedna institucija, o nekoj drugoj vam zapne. Tako da nam je jako važna i ta nekakva uvezanost institucija i trajnost rješavanja problema koje osobe imaju. Iz udruženja navode kako djeca sa poteškoćama još uvijek nemaju adekvatan pristup stomatološkim uslugama, što često dovodi do dodatnih financijskih troškova za roditelje. Djecu s poteškoćama je jako važno ustaliti nekakve usluge poput ove zubne zaštite koja nam još nije riješena. Jako je važno da na popisima, listama lijekova imaju dostupne sve lijekove koje su njima svakodnevnica. Dakle, nije to ono zaboljiva zub pa vi popijete analgin, dakle to su lijekovi koji su njima neophodni. Tu je jedan stalni problem, to jeste zubozdravstvena zaštita. To je nešto što mi evo godinama pokušavamo riješiti. I bili smo na dobrom putu da to riješimo, sada su se pojavili izvjesni problemi oko toga. Evo, još nisam trenutno upoznata koji su se javili problemi, danas sam tek saznala da su se javili izvjesni problemi. Zato evo, sam i došla tu da vidim šta je to, jer mi kao ustanova smo zaista ispunili sve ono što je potrebno kako bi to funkcioniralo, pa sam i ja malo zatečena tim informacijama. Nevladina organizacija, inicijativa i civilna akcija autor je brošure pod nazivom Kojim putem do zdravstvene zaštite za sve neophodni potezi vlasti i institucija. Namjena dokumenta je ukazati na probleme sa kojima se suočavaju građani u ostvarivanju prava na zdravstvenu zaštitu, sugerisati moguća rješenja i pravce za djelovanje novoizabranih vlasti i zdravstvenih ustanova u predstojećem četverogodišnjem periodu. Mi smo tužili Zavod zdravstvenog osiguranja prije tri mjeseca, zbog toga što odbijaju dati u javnost dokumente, ugovore zavoda od našeg novca sa zdravstvenim ustanovama. Dakle, mi nemamo uvida u dokumentaciju gdje se liječimo, kako i pod kojim uvjetima. Dakle, nemamo uvida koliko nam treba novca za to. Ako nemamo uvida koliko nam treba novca, zato nitko nema pravo nam uzimati još. Zbog toga što nemamo opravdanja ni za temeljna sredstva, a ona su oko 150 milijuna godišnje. U navedenoj brošuri stoji kako osobe sa invaliditetom i roditelji djece sa poteškoćama u razvoju često lutaju od institucije do institucije pokušavajući ostvariti svoja prava, a do potrebnih informacija dolaze kroz udruženja i od drugih roditelja. Potreba za informacijom je sistemska i mora se obezvijediti od svih institucija u sistemu, počevši od prve sa kojom se dođe u kontakt.